poslali 90% posla praktički su odradio na šelu. Nije više. Jedna, pa se možete malo bliže. Samo ćete nam reći funkcije u gradskoj upravi. Ja sam viši savjetnik za provedbu programa Europske unije međunarodne suradnje u okviru upravnog odjela za gospodarstvo. Što se tiče znači provedbe prijave EU projekata i projekata financiranih iz nacionalnih izvora, zapravo se najduže u upravi bavim s tim, zadnjih 11 godina, skoro 12. I zapravo kako je i gradonačelnik rekao da bi postigli ovaj uspjeh o kojem vam je govorio, znači bilo je potrebno puno odricanja, puno rada, puno neiskorištenih, kako je rekao gradonačelnik, znači nema godišnjih, nema odmora, znači radi se i da bi proveli neki ili napisali, provedli projekte, znači radnog vremena nema. U zadnjih 3-4 godine koliko je gradonačelnik na svom mjestu, znači u zajedničkoj suradnji uz njegovu potporu i zapravo povjerenje koje meni kolegici Bekovac dao da bi mogli provesti znači, te projekte, prijavljivati i kad gledate znači, recimo u jednom razdoblju ili istovremeno da možda jedna ili dvije osobe provodi samostalno 30 projekata i uz to piše još koliko, to je stvarno potrebno i puno odricanja, puno rada, znanja, s obzirom da vi možete napisati projekt, nisu podijeljeni tematski ili po područjima, znači i kolegica i Bekovac, ja moramo znati znači dijelove koji su vezani u sva područja, da li je to u okviru društvenih, kulture, infrastrukture i sama provedba nije nimalo laka i potrebno je znači kako bi rekla u samu provedbu pojedinog projekta sastavni dio je znači i stres i suze i sve, ali mislim da je bilo sve vrijedno s obzirom na rezultate koje je grad Bjelovar ostvario, znači banijsko mjesto na razini Hrvatske po povučenim sredstvima. I ono što je još dodatno, znači za svaki pojedini projekt, s obzirom da njegova provedba traje ili godinu, dvije ili tri, sredstva koja su odobrena i ugovorena, povlače se na način da se svaka 3 mjeseca pišu znači, zahtjevi za provedbu za nadoknadu sredstava i nekad je potrebno i vrijeme kroz 2 ili 3 godine da vi ta ugovorena sredstva zapravo povučete u proračun. Tako da je to jedan i dugotrajan proces, zahtjevan, ali mislim da smo uspješno i odradili. Tako da, hvala vam lijepa. Hvala. Ne, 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 ne